Stigli smo i do reda broja 5, pod ovim rednim brojem stiže nam kulturno-umjetničko društvo Stari grad iz Lukovca i to mališani od 7 do 9 godina. Naziv njihove koreografije je Mi smo djeca vesela, vidjet ćemo dječje igre Slavonije. Koreografkinja, umjetnička voditeljica i kostimografkinja sve potpisuje Mirjana Jakunić. Kud Stari grad Lukovca.